osnovne demokracije ljudskih prava u osnovnoj školi, zanimljiv program kojim sam se upoznao već sad davne, 1999. godine. Mogu reći u mom radu, učiteljskom radu, učitelja razne nastave, ovaj program je obogatio ne samo svojim, moj rad, već samo, ne samo svojim sadržajima, već razvojem vještina sudjelovanja i razvoja pozitivnih stavova kod nas učitelja, a i kod naših učenika zbog kojih smo mi tu gdje jesmo. Sva četiri načela, principa, autoritet, pravda, privatnost, odgovornost, imaju lijepo razvijene priče o Plavku i Smješki, pravednim medama, ribici Karolini, o privatnosti, zatim o Martinu Čuvaru zoološkog vrta koji nam pokazuje zašto nije dobro biti odgovoran, koje su loše strane ako si neodgovoran, koje su nagrade ako si odgovoran. Ribica Karolina kad štiti svoju privatnost, zašto je privatnost bitna u našim životima, što se dogodi ako pretjerano štitimo svoju privatnost, također nas ista ribica uči. Medvjedići pravedno dijele po potrebi, dijele po zasluzi dijele, dijele po potrebi, dijele znači na razne načine, isto kao što u Balongradu Plavko i Smješka nam pokazuju što znači koristiti autoritet, s pravom koristiti znači moć i koristim autoritet, a što znači koristiti moć bez autoriteta. Sve te priče, sva četiri koncepta su krasno razvijena i nas navode učitelje da koristimo vještine sudjelovanja kod učenika, razvijamo pozitivne stavove o sudjelovanju i učimo sadržaje o demokratskom društvu. Hvala Civitasu i hvala koji nam je omogućio da se upoznamo i da promičemo ove sadržaje u našim školama.